Povijest je ta koja utvrđuje koliko je netko bio velik državnik ili čovjek. No ima ljudi, istina, malobrojni su, za koje se za njihova života može kazati kako su kao vođe naroda bili krupne i vrijedne ličnosti. Jedan od njih je magistar Mate Boban, utemeljitelj i prvi predsjednik Hrvatske zajednice i Hrvatske Republike Herceg Bosne, te bivši predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine. Magistar Mate Boban preminuo je jutros u 4 sata i 15 minuta na odjelu za intenzivnu skrb kliničke bolnice u Mostaru u 58. godini života. Magistar Mate Boban primljen je u kliničku bolnicu Mostar 4. srpnja u 16 sati i 30 minuta zbog moždanog krvarenja. Kako su priopćili iz liječničkog konzilija kliničke bolnice Mostar, nakon reanimacije te poduzetih mjera intenzivne medicinske terapije, tijek bolesti bio je takav da je završio smrtnim ishodom uslijed zatajivanja vitalnih kardiorespiratornih centara. Velikoga sina hrvatskoga naroda, magistra Matu Bobana, Hrvati Mostara ispratili su u velikom broju. Od kirurškog odjela kliničke bolnice Mostar ulicom Kralja Tvrtka prego Trga hrvatskih velikana i dalje ulicom Kneza Branimira do Trga Tihomira Mišića i na koncu ulicom Četvrte Bojne prema Širokom Brijegu i Grudama, tužnu povorku pratile su tisuće i tisuće ožalošćenih Hrvata. Kratku molitvu ispred kirurškog odjela kliničke bolnice Mostar predvodio je fra Ivan Ševo, gvardijan Franjevačkog samostana u Mostaru, a uz najbliže članove obitelji Boban, najviše federalne, županijske i općinske dužnosnike te crkvene velikodostojnike, magistra Matu Bobana iz Mostara su posljednji puta ispratili i časnici, dočasnici, vojnici druge gardijske motorizirane brigade Hrvatskog vijeća obrane. Od ranih jutarnjih sati u Mostaru i svim hrvatskim gradovima i mjestima županija zastave se vijore na pola koplja. Pokop magistra Mate Bobana obavit će se u srijedu 9. srpnja na groblju Svetoga Stjepana u Gorici kod Gruda, a posljednji ispraćaj bit će u 17 sati ispred kuće žalosti u Sovićima. Magistar Mate Boban rođen je 1940. godine u Bovanovoj Dragi, Sovići, općina Grude. Do 1971. radi u Skupštini općine Grude, a nakon toga u tvrtki Napredak u Imotskom. Magistar je ekonomskih znanosti, te jedno vrijeme radio na Ekonomskom fakultetu u Splitu. Na prvim demokratskim izborima u BiH 1990. godine kao predstavnik općine Grude izabran je za zastupnika HDZ-a u Vijeće općina u Skupštini BiH. U ožujku 1991. izabran je za dopredsjednika HDZ-a BiH, a 18. studenoga iste godine za predsjednika Hrvatske zajednice Herceg Bosne. Magistar Mate Boban je osnivač Hrvatskog vijeća obrane 8. ožujka 1992. godine. U studenome iste godine postao je prvim čovjekom Hrvatske demokratske zajednice BiH. Za predsjednika Hrvatske Republike Herceg Bosne izabran je 28. kolovoza 1993. godine. Tu dužnost obnaša do veljače 1994. kada je svoju funkciju dao na raspolaganje zastupnicima Zastupničkog doma Hrvatske Republike Herceg Bosne. Nakon toga do smrti obnašao je najviše funkcije u hrvatskoj industriji nafte i INA-i. Ime Mate Bobana, utemeljitelja i prvog predsjednika Hrvatske zajednice, a potom i Hrvatske Republike Herceg Bosne, ostat će zlatnim slovima upisano u stranice novije povijesti Hrvata BiH. Iz udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Hrvatske Republike Herceg Bosne podružnice Mostar danas su uputili zahvalu članovima udruge i Hrvatima Mostara koji su ispraćaj posmrtnih ostataka Mate Bobana iz Mostara prema općini Grude svojom nazočnošću učinili dostojanstvenim. Posljednji pozdrav hrvatskom vitezu magistru Mati Bobanu, jedinom predsjedniku Hrvatske Republike Herceg Bosne, udruga dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Hrvatske Republike Herceg Bosne. Obitelji pokojnoga Mate Bobana danas su upućeni brojni brzojavi sućuti. Neka ponos na našega Matu ublaži bol, neka nas vjera snaži u ovom i mogućim iskušenjima, a Mati Bobanu, vrlom sinu hrvatskoga naroda, laka hrvatska zemlja i pokoj vječni. Stoji u brzojavu sućuti kojega je obitelji Bobanu putio Božo Rajić, predsjednik HDZ-a BiH.
U povodu iznenadne smrti čovjeka, prijatelja, utemeljitelja i prvog predsjednika Hrvatske zajednice Herceg Bosne i Hrvatske Republike Herceg Bosne, predsjednika HDZ-a BiH, vrhovnog zapovjednika oružanih snaga hrvatskog naroda u BiH, čovjeka kojeg će pamtiti povijest po političkoj mudrosti, osobnoj odlučnosti i nesebičnom zalaganju za dobrobit i opstojnost hrvatskog naroda na život dostojan čovjeku, pokojnog magistra Mate Bobana, u ime svekolikog članstva HDZ-a Mostar i u svoje osobno ime obitelji Boban upućujem najiskreniju sućut. Mile Puljić, predsjednik gradskog odbora HDZ-a Mostar. Brzo je vas sućuti u povodu smrti magistra Mate Bobana uputio je i Mirko Batinić, zamjenik predsjednika vlade županije Središnja Bosna. U Brzojavu stoji. Magistar Mate Boban bio je jedan od najvećih hrvatskih sinova, najveći borac za obranu i opstojnost Hrvata na ovim prostorima, te je njegova iznenadna smrt za hrvatski narod BiH nenadoknadiv gubitak. Gorio je i izgorio poput vječnoga svjetla na hrvatskom oltaru, za koji je nesebično darovao svoj život i sve svoje sposobnosti, te će među hrvatskim narodom ostati vječno živ, a osobito u sjećanjima njegovih najbližih suradnika i sljedbenika. Stoga, izražavajući iskrenu sućut, dajemo našem sinu i vođi zavjet da ćemo njegovim putem i mi do kraja života boriti se za slobodu i mir, sigurnost i blagostanje hrvatskih ljudi i njihove imovine. Magistar Mate Boban bio je jedan od hrvatskih sinova koji se borio za hrvatske interese, opstojnost hrvatskoga čovjeka u BiH i njegovu ravnopravnost, kaže se u Brzojavu sućuti koju su ožalošćenoj obitelji Boban uputili županijskog odbora HDZ-a Lepeničko-Lašvansko-Vrbaske organizacije i dodaje kako njegovo ime ostaje trajno u hrvatskom čovjeku s namjerom da opstojnost, ljubav prema svakome čovjeku i velika ljubav prema majci domovini bude vodilja svakome Hrvatu. Izražavajući sućut našem hrvatskome sinu, dajemo vječni zavjet da će Hrvati vječno biti jedinstveni u borbi za bolji život i blagostanje hrvatskoga i svakog čovjeka. Dragi prijatelji, otišao je časni i ponosni sin hrvatskog naroda, upravo onako kako je i živio i radio za svoj narod. Njegovo mjesto u našem hrvatskom puku Herceg Bosne i BiH ostaje prazno. Znam tu na grudi škrte, ali prkosne i ponosne zemlje niknut će cvijet njegove vječne želje. Budite ponosni što je naš Mate Boban bio predsjednikom Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine i Herceg Bosne. Laka mu hrvatska zemlja. Generalni konzul Republike Hrvatske u Bihaću Bernardo Jurlina. Duboko nas je dirnula vijest da je naš dragi predsjednik Mate Boban umro tako iznenada. Veliki je to gubitak za hrvatski narod, a posebice za nas Hrvate u BiH. Borba za slobodu hrvatskog naroda traži velike žrtve. Najbolji naši sinovi za nju su dali svoje živote. Mate Boban je jedan od najvećih. Bio je i ostao naš predsjednik. Stoji u Brzojavu sućuti općinskog odbora HDZ-a Travnik. Ožalošćeni gubitkom prvog predsjednika Hrvatske Republike Herceg Bosne, prvog zapovjednika i prvog vojnika Hrvatskog vijeća obrane našega Mate Bobana, stranci koja vodi borbu za slobodu hrvatskoga čovjeka u BiH izražavamo najiskreniju sućut. U nadi da ćemo svi zajedno ustrajati u borbi za ostvarenje ideala za koje se borio naš dragi Mate, čvrsto uz vas općinsko vijeće Tomislavgrada, općinsko poglavarstvo i općinski odbor HDZ-a Tomislavgrad. Iz gradskog odbora HDZ-a Mostar javljaju kako će se komemorativna sjednica u povodu iznenadne smrti magistra Mate Bobana održati sutra u 12 sati u Hrvatskom domu Herceg Stjepan Kosača, dok će se upis u knjigu žalosti vršiti u prostorijama gradskog odbora HDZ-a Mostar u ulici Nikole Šubića Zrinskog sutra i prekosutra od 8 do 23 sata. U povodu iznenadne smrti magistra Mate Bobana, u znak poštovanja i zahvalnosti, Božo Rajić, predsjednik HDZ-a BiH, donio je obvezni naputak u kojem se kaže:
Radi odavanja počasti, poštovanja i zahvalnosti iznenada preminulo magistru Mati Bobanu, koji je u prijelomnim godinama domovinskog rata bio čelnik Hrvatskog naroda BiH, predsjednik HDZ-a BiH, predsjednik Hrvatske zajednice Herceg-Bosne, predsjednik Hrvatske republike Herceg-Bosne, predsjednik Hrvatskog vijeća obrane i vrhovni zapovjednik oružanih snaga Hrvatskog naroda BiH, obvezujem sve općinske, gradske i županijske organizacije HDZ-a BiH na neodložno poduzimanje mjera za dostojno iskazivanje počasti pokojnom magistru Mati Bobanu. Drugo, sve organizacije HDZ-a BiH iz točke 1 ovoga naputka odmah će otvoriti knjige žalosti u uredskim prostorijama i o tomu na prigodan način izvijestiti članove svoje organizacije. Treće, u središnjici HDZ-a BiH u Mostaru, ulica Kneza Domagoja bez broja, upisivanje u knjigu žalosti otvoreno je od 7. do zaključno s 9. srpnjem 1997. godine u vremenu od 8 do 23 sata. Četvrto, sve organizacije HDZ-a BiH iz točke 1 ovoga naputka organizirat će 7. ili 8. srpnja komemorativne sjednice svojih tijela. Središnja komemorativna sjednica svih središnjih tijela HDZ-a BiH održat će se 9. srpnja u dvorani Kina Kroacija, ulica Hrvatske mladeži u 11 sati. Peto, organizacije HDZ-a BiH iz točke 1 ovoga naputka osigurat će u svojim sredinama isticanje stranačkih i nacionalnih hrvatskih zastava na pola koplja u znak žalosti od 7. do 9. srpnja. Šesto, županijske vlade u županijama s hrvatskom većinom donijeti će najkasnije do 8. srpnja u 15 sati odluku o proglašenju 9. srpnja danom žalosti. Ukoliko se u županijama s paritetnim sustavom upravljanja ne donese odluka u smislu prethodnog stavka, nadležna tijela HDZ-a BiH osigurat će donošenje te odluke u općinskim vijećima u općinama pod nadzorom Hrvatskog vijeća obrane najkasnije do 8. srpnja do 17 sati. Sedmo, sve organizacije HDZ-a BiH od općinskih do središnjih tijela poduzet će sve potrebite organizacijske pripreme za dolazak i posljednji ispraćaj magistra Mate Bobana. Osmo, za izvršenje zadaća iz ovoga naputka odgovorni su mi predsjednici odgovarajućih tijela stranke i deveto, naputak stupa na snagu odmah. Stoji u obveznom naputku kojega je u povodu smrti magistra Mate Bobana donio Božo Rajić, predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine. Danas je u Mostaru i okolici bilo sunčano vrijeme uz slab do umjeren razvoj dnevne naoblake. Priopćeno iz meteorološke službe Herceg Bosne. Puhao je slab vjetar, a najviša dnevna temperatura u gradu iznosila je 29 Celzijevih stupnjeva. Meteorolozi za sutra predviđaju sunčano vrijeme uz promjenjivu naoblaku. Potkraj dana moguća je prolazna kiša. Puhat će slab vjetar, a jutarnje i dnevne temperature zraka bit će bez značajnije promjene. Toliko od nas za večeras. Uz želju da vam noć protekne mirno, cijenjeni gledatelji, pozdravljamo vas i zahvaljujemo za pozornost. Dobro vam večer i dobro nam došli, cijenjeni gledatelji. Zajedno smo u još jednom dnevniku Hrvatske televizije Mostar. U povodu jučerašnje iznenadne smrti magistra Mate Bobana, Općinsko vijeće općine Mostar donijelo je odluku o proglašenju srijede 9. srpnja danom žalosti u našoj općini. Za sutra u 11 sati u dvorani Kina Kroacija najavljena je središnja komemoracija svih središnjih tijela Hrvatske demokratske zajednice BiH, a komemorativni skup su u 9 sati u Hrvatskom domu Hercega Stjepana Kosače zakazali članovi Županijskog odbora Hrvatske demokratske zajednice Hercegovačko-neretvanske županije. Gradski odbor HDZ-a Mostar komemorativnu sjednicu upriličio je danas. O životu i dijelu magistra Mate Bobana, osnivača i prvoga predsjednika Hrvatske zajednice Herceg Bosne i Hrvatske republike Herceg Bosne, bivšega predsjednika HDZ-a te osnivača i prvoga čovjeka HVO-a, a u povodu njegove iznenadne smrti na današnjoj komemorativnoj sjednici, govorio je Mile Puljić, predsjednik gradskog odbora HDZ-a Mostara. Ovdje nas je okupila tužna istina da je iz redova Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine otišao njen najzaslužniji član, hrvatski vitez magistar Mate Boban, u
utemeljitelj i prvi predsjednik Hrvatske zajednice Herceg Bosne, predsjednik Hrvatske republike Herceg Bosne, predsjednik Hrvatskog vijeća obrane i vrhovni zapovjednik oružanih snaga hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Danas nema više nikakvih dvojbi da će ime našeg pokojnog predsjednika biti upisano zlatnim slovima u povijesti hrvatskog naroda u ovim sudbonosnim i prijelomnim vremenima i dramatičnoj borbi za njegovu opstojnost i jednakopravnost na prostorima Bosne i Hercegovine. Povijest će zabilježiti njegove riječi koje nikada ni jedan hrvatski čovjek ne smije zaboraviti. Citiram. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, kao i Hrvatskoj, odlučio je da jednom za svakda stvori uvjete da bude svoj na svome. Da nikada više iznad sebe nema gospodara i da nikada više ne služi nikome osim sebi. Nakon završetka komemorativne sjednice, prijatelji preminulog magistra Mate Bobana su se u prostorijama gradskog odbora HDZ-a Mostara upisali u knjigu žalosti. Inače, građani to mogu učiniti i danas i sutra u prostorijama gradskog odbora i u središnjici HDZ-a BiH u vremenu od 8 do 23 sata. Iz gradskog odbora HDZ-a Mostar obavještavaju sve članove i simpatizere HDZ-a kao i svekoliko pučanstvo Mostara koje želi ispratiti na vječni počinak pokojnog magistra Matu Bobana, da će se pokop obaviti sutra na mjesnome groblju Svetoga Stjepana u Župi Gorica. Sprovodna povorka kreće ispred kuće žalosti obitelji Boban u Sovićima u 17 sati. Svi oni koji žele na ispraćaj iz Mostara krenuti osobnim vozilom trebaju se svrstati u kolonu koja će se sutra u 15 sati formirati od ulice Kneza Branimira, zgrada HVO-a, preko Trga hrvatskih velikana, potom ulicom Kralja Tvrtka do zgrade kliničke bolnice Mostar. Osigurani autobusi za prijevoz puka bit će parkirani na Trgu hrvatskih velikana u 15 sati koji će se priključivati koloni. Iz odbora molio sve sudionike da se pridržavaju tih pravila u odlasku. Jučer su u Mostaru imenovani članovi odbora za pokop iznenada preminuloga magistra Mate Bobana, na čelu kojega je Božo Rajić, predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine. U odboru su svi članovi predsjedništva HDZ-a Bosne i Hercegovine, svi članovi glavnog tajništva HDZ-a BiH, svi članovi predsjedništva mladeži HDZ-a BiH, župani, zamjenici župane, predsjednici i zamjenici predsjednika županijskih skupština, predsjednici i zamjenici predsjednika županijskih vlada iz reda HDZ-a Bosne i Hercegovine, svi predsjednici općinskih i gradskih odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine, svi gradonačelnici i načelnici općina iz reda HDZ-a Bosne i Hercegovine, najviše dužnosnici i ministri u tijelima vlasti Bosne i Hercegovine i Federacije Bosne i Hercegovine, 11 generala Hrvatskog vijeća obrane, potpisnici odluke uspostavi Hrvatske zajednice Herceg Bosne te suradnici magistra Mate Bobana koji trenutačno nisu članovi navedenih tijela. Ignacko Štroman, Ante Čolić, Zoran Buntić, dr. Ivan Šarac, Bruno Stojić, Jadran Topić, Branko Kvesić, dr. Ivan Bagarić, Petar Zelenika, Pavu Sičaja, Miljenko Lugoja, Željko Raguš, Tomislav Mazal, dr. Josip Perić, Stipe Barun i Anto Valenta. Priopćeno iz predsjedništva HDZ-a Bosne i Hercegovine. U povodu smrti magistra Mate Bobana u središnjici HDZ-a Bosne i Hercegovine u Mostaru, ulica Kneza Domagoja BB, otvorena je knjiga žalosti u kojoj se pučanstvo može upisati danas i sutra u vremenu od 8 do 23 sata. Kako javljaju iz općinskog odbora HDZ-a Mostar Jug za žitelje te općine, knjiga žalosti je otvorena u prostorijama mjesne zajednice Buna i sutra od 8 do 21 sat. Raseljeno pučanstvo mjesnih zajednica Zalik, Carina Brankovac, Luka 1 i 2, Donja Mahala i Cernica u knjigu žalosti može se upisati u prostorijama mjesne zajednice Skupna u ulici Stjepana Radića broj 42, danas i sutra od 8 do 23 sata, priopćeno iz općinskog odbora HDZ-a općine Stari Grad. Knjige žalosti otvorene su i za građane mjesnih zajednica Potoci, Vrapčići i Drežnica od 8 do 22 sata u prostorijama mjesne zajednice ulici Kneza Višeslava broj 10. U knjigu žalosti građani se mogu upisati i u županijskom odboru HDZ-a Hercegovačko-neretvanske županije, ulica Kneza Mihala Viševića Humskoga broj 37 u razdoblju od 8 do 23 sata. Iz općinskog odbora HDZ-a Mostar Zapad izvještavaju kako će knjiga žalosti za pučanstvo s toga područja biti otvorena danas i sutra od 8 do 23 sata u prostorijama mjesne zajednice Potoci, ulica Kneza Višeslava broj 12.
U povodu iznenade smrti magistra Mate Bobana, prvoga predsjednika Hrvatske zajednice Herceg Bosne, prvoga predsjednika Hrvatske republike Herceg Bosne, vrhovnog zapovjednika oružanih snaga Hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i predsjednika HDZ-a Bosne i Hercegovine, u prostorijama općinskog vijeća Konjic u Rodoču danas je održan komemorativni skup kojemu su bili nazočni članovi općinskog odbora HDZ-a Konjic, općinskog poglavarstva Konjić, dužnosnici u tijelima Županije i Federacije Bosne i Hercegovine iz Konjica, te pripadnici 56. domobranske pukovnije i udruga prognanih Konjičana. Nakon minute šutnje u liku i dijelu pokojnog Mate Bobana govorio je Ivan Anđelić, predsjednik općinskog odbora HDZ-a Konjic. Potom su se svi nazočni upisali u knjigu žalosti. Iz općinskog odbora HDZ-a Konjic pozivao je sve građane Konjice da se tijekom sutrašnjega dana upišu u knjigu žalosti, te da sukladno svojim mogućnostima sutra budu nazočni pokopu magistra Mate Bobana. U povodu smrti magistra Mate Bobana u Hrvatskom športskom klubu Zrinski iz Mostara održan je komemorativni skup kojemu su bili nazočni članovi ovoga kluba. Magistar Mate Boban je inače bio počasni doživotni predsjednik Hrvatskog športskog kluba Zrinski. S raznih strana je danas upućeni brojni brzojavi sućuti obitelji Mate Bobana. U povodu prerane iznenadne smrti magistra Mate Bobana, brzojav sućuti ožalošćenoj obitelji, danas je uputio monsignor Ratko Perić, biskup Mostarsko-Duvanske i trajni upravitelj Trebinsko-Mrkanske biskupije. Draga gospođo Ljubice, u trenutku vaše velike boli zbog smrti vašega muža, poštovanoga gospodina Mate, izražavam vama i vašoj djeci svoju iskrenu kršćansku sućut. Molim vas, prenesite moje suosjećaje svojoj rodbini poštovanoga pokojnika. Dok se istinski suosjećam i sa svima ostalima koji žaluju zbog nenadane smrti pokojnoga Mate, preporučujem u svetoj misi pokojnikovu dušu Bogu da mu bude blag i milosrdan sudac, da mu dadne svoj vječni pokoj u nebu, a vama i svima nama daruje potrebno ohrabrenje, utjehu i mir u našem zemaljskom mukotrpnom životu sa pouzdanom nadom uskrsnućem. Stoji u brzojavu sućuti biskupa Perića. Obitelji pokojnoga Mate Bobana brzojav sućuti uputili su predsjednik Skupštine Hercegovačko-neretvanske županije Ivan Bender, predsjednik vlade županije Mijo Brajković i zamjenik župana Pero Marković. Brzojav prenosimo u cijelosti. Teško je prihvatiti činjenicu da veliki i dragi nam ljudi odlaze prerano i neočekivano, kada znamo kako smo još puno toga mogli i trebali napraviti. Smrt čovjeka s kojim je započelo ostvarenje hrvatskog sna na ovim prostorima, čovjeka koji je svojim djelovanjem i postojanošću bio svjetlo, nada i uzor u vrijeme otkidanja i stoljetnih okova, što su se urazivali u dušu domovine i slobode, uistinu je došla prerano. Mate Boban, čovjek koji je u presudnim trenucima za cijelo hrvatsko biće u Herceg Bosni, preuzeo na sebe ulogu utemeljitelja i vođe, predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine, predsjednik Hrvatske zajednice Hrvatske republike Herceg Bosne, predsjednik Hrvatskog vijeća obrane i vrhovni zapovjednik oružanih snaga, ostavio je trajni znak u hrvatskoj povijesti, a nama u duši i srcima zadaću, cilj i dio puta koji, nažalost, moramo proći bez njega. Draga obitelji pokojnoga Mate, nenadoknadiv je gubitak drago nam čovjeka, vašega muža, sina, oca, brata i djeda, a našega prijatelja, nezamjenjiva suradnika i suborca. Dijeleći samo ove trenutke velike boli, upućujemo vam izraze najdublje i najiskrenije sućuti, a našemu Mati neka gospodin podari vječni mir i neka mu je laka hrvatska zemlja koja ga sada sebi prima. Kaže se u brzojavu Ivana Bendera, Mije Brajkovića i Pere Markovića. U povodu smrti magistra Mate Bobana brzojav sućuti pristigao je zapovjedništvo 81. domobranske pukovnije Hrvatskog vijeća obrane u sastavu koje su Bjelopoljska, Rudnička, Cimska i Ilička bojna. Brzojav prenosimo u cijelosti. U povodu iznenade smrti vašega i našega Mate, sina, oca i supruga, naše zvijezde vodilje od onih trenutaka kada se sve hrvatsko trebalo zatrijeti pa do današnjeg dana kada smo svoji na svome. Svaki Hrvat će priznati da bez gospodina Bobana ne bi bili to što jesmo. Vaša bol je i naša bol, bol svih Hrvata kojima je njihova opstojnost iznad svega. Primite iskrenu sućut od onih koji su pod njegovim vodstvom među prvima krenuli na jedini mogući put, onih koji ga nikada nisu i neće zaboraviti. Stoji na koncu brzojava sućuti zapovjedništvo 81. domobranske pukovnije. U brzojavu sućuti kojega su danas iz županijskog odbora HDZ-a Hercegovačko-neretvanske županije uputili obitelji pokojnog Mate Bobana stoji: zajedno s vama sudjelujemo u bolome gubitku oca vaše obitelji, utemeljitelja Hrvatske zajednice Hrvatske republike Herceg Bosne te Hrvatskog vijeća obrane. Vječnu zahvalnost dugujemo Mati Bobanu za djelo opstanka hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini iz njegovih najtežih dana. Ožalošćenoj obitelji Boban izraze najiskrenije sućuti u povodu nenadoknadivog gubitka uputili su iz udruge HVIDRA Hrvatske republike Herceg Bosne.
Izraz iskreni sućuti obitelji Boban danas je u ime vlade Hercegovačko-neretvanske županije uputio predsjednik Mijo Brajković. Iznenadne smrti uvijek su bolnije i teže jer nam nasilno odvode one koje smo voljeli i poštovali. Kada odlaze oni koji su svoj život utkali u život svoje zajednice i naroda, onda za trenutak i povijesni kotač zastane. Smrću Mate Bobana ožalošćen je cjelokupni hrvatski narod Hercegovačko-neretvanske županije, te vam u njegovo ime kao ime članova vlade županije svoje osobno upućujem izraze najiskrenije sućuti i štovanja. Stoji u brzu javu sućuti Mije Brajkovića, predsjednika vlade Hercegovačko-neretvanske županije. Velika neizmjerna tuga i bol spustila se nad Mostar i Herceg Bosnu zbog odlaska i gubitka njezinoga prvog i najvećega sina, magistra Mate Bobana. Iznenadna smrt vašega i našega dragoga Mate unijela je žalost u domove svih Hrvata i u naša srca. Stoji u brzo evu sućuti kojega danas obitelji Boban uputio Ivan Prskalo, gradonačelnik Mostara, i nadalje kaže. Prerana smrt velikoga sina hrvatskog naroda ugasila je najveću zvijezdu što je sjela nad Herceg Bosnom. Nebo je sada tamnije, hrvatska zemlja siromašnija. No neprolaznost njegova dijela u obrani hrvatskoga čovjeka i hrvatstva u Bosni i Hercegovini ostaje upisana zlatnim slovima u povijesti Hrvata Herceg Bosne. Neka mu dragi Bog podari vječni mir i pokoj duši u svojoj blizini uz duše svetih i slavnih u vječnome raju na hrvatskome nebu, odakle će nam svjetliti nad povješću, sadašnjošću i budućnošću. A vama, poštovana obitelji, neka podari snage u vašoj boli i tuzi i ulije vjeru u vječni život. Stoji u brzojavu Ivana Prskala, gradonačelnika Mostara. Brzojav sućuti obitelji Boban Mijo Brajković uputio danas u ime općinskog vijeća Mostar. Kada odlaze Lučanoše, uvijek iza sebe ostavi svjetli trag svoga života i djela. Stoji u brzojavu i dodaje se. Magistar Mate Boban ostavio je neizbrisivi pečat u životima Hrvata, Herceg Bosne i Mostara. U ovim teškim trenucima obiteljske boli primite izraze najiskrenije sućuti i štovanje u ime svih članova općinskog vijeća Mostar i moje osobno ime. Nekom je laka hrvatska gruda koju je toliko volio. Štovana obitelji Boban, s tugom u srcu primili smo vijest da je zauvijek otišao vaš i naš Mate. Magistar Mate Boban je prvi predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, prvi predsjednik i osnivač Hrvatske zajednice Herceg Bosne, prvi predsjednik i osnivač Hrvatske Republike Herceg Bosne, vrhovni zapovjednik oružanih snaga Hrvatskog vijeća obrane, a time i vrhovni zapovjednik našim sinovima, muževima i očevima koji su položili svoje živote na oltar domovine. Rijetki su ljudi koji za života budu velikani svoga naroda, a to je bio Mate, posebno mi iz brojne obitelji poginulih, to osjećamo jer su naši najmiliji vjerovali Mati i njegovim idejama, a da su s pravom vjerovali da je ostvaren višestoljetni san hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, da mogu govoriti hrvatskim jezikom, da imaju svoju vlast, da imaju svoje znakovlje i da su svoji na svome. Štovana obitelji Boban, primite izraze najdublje sućuti od brojne obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja i u moje osobno ime. Navodi se u brzojavu kojega je potpisala predsjednica Udruge obitelji hrvatskih branitelja poginulih u Domovinskom ratu, Jasna Zlomislić. U brzojavu kojega je u ime zapovjedništva 5. zbornog područja Oružanih snaga Republike Hrvatske uputio general bojnik Damir Krstičević, navodi se. Upućujem iskrenu sućut zbog tragičnog i bolnog gubitka velikoga čovjeka, domoljuba i borca za opstojnost Hrvata i hrvatske kulture. Tuga je u nama, ali i ponos što smo ga poznavali. Zauvijek će ostati u našem sjećanju, ali i u stranicama povijesti hrvatskoga naroda. U povodu smrti magistra Mate Bobana iz Zapadno-Hercegovačke županije uputili se brzojav sućuti. Duboko nas je pogodila vijest o smrti velikoga čovjeka i prijatelja, istinskoga domoljuba, sina kršnoga hrvatskoga hercegovačkog kamenjara, prvoga predsjednika Hrvatske zajednice Hrvatske Republike Herceg Bosne, magistra Mate Bobana. Tužni ali ponosni što smo ga imali, opraštamo se od našega Bobana. Obitelji, rodbini, prijateljima, kao i cjelokupnom pučanstvu županije Zapadno-Hercegovačke, iskreno su sućuti povodu smrti našega Mate. Laka mu hrvatska hercegovačka gruda koju je toliko toga dao. Počivao u miru Božije. Štefan Masatović, predsjednik zajednice prognanih, izbjeglih i raseljenih Hrvata Bosne i Hercegovine, Mostar, uputio brzo sućuti obitelji Boban u kojemu stoji. Poštovane obitelji Boban, u ime prognanih, izbjeglih i raseljenih Hrvata Bosne i Hercegovine, u povodu smrti vašega muža, oca, djeda i brata, upućuje vam iskrenu sućut. Vi ste izgubili svoga najdražeg. Hrvatski narod Bosne i Hercegovine izgubio je svoga najboljeg sina. Ljudi se rađaju, žive i umiru po Božjoj volji i zapovjedi. Pojedince i osobe za života prepoznajemo, a nakon smrti pamtimo po imenu, idejama i djelima. Gospodina Matu Bobana znamo i pamtimo po iskrenoj i nesebičnoj borbi i žrtvi za hrvatski narod. Njegovim nestankom nije nestala i njegova ideja, ostali su oni koji ga slijede. Povijest će potvrditi ispravnost te ideje. Počivao u miru Božijem. Velikanu hrvatske misli gospodinu Mati Bobanu upućujemo zahval za sve što je učinio na zaštiti i predaji mlađima ukupne hrvatske duhovnosti, posebice među Hrvatima Herceg Bosne.
kao rijetko koji prethodnik učinio nezaobilazno i neugasivo djelo na pomirbi hrvatskih ljudi, navlastito na obranu djedovskih ognjišta i hrvatskih stečevina. Obitelji izražavamo sućut s uvjerenjem da će odnjegovane duhovne zrake naći mjesto na naraštajima koji dolaze. Stoji u Brzojavu Društva hrvatskih književnika Herceg Bosne. Brzojave sućuti uputili su danas i Andre Ozretić, predsjednik Hrvatske konzervativne stranke, Pavo Kobaš, župan Posavske županije, općinski odbor HDZ-a Tuzla, općinski odbor HDZ-a Konjic, općine Orašje, potom županijskog odbora HDZ-a Posavine i općinskog odbora HDZ-a Zenice, općinskog odbora HDZ-a Kiseljak, općinskog odbora HDZ-a Jabanica, predsjednik općinskog odbora HDZ-a Konjic, načelnika te općine i zapovjedništva Konjičke 56. pukovnije Hrvatskog vijeća obrane. Brzojave sućuti jučer su obitelji Boban uputili Božo Rajić u ime HDZ-a Bosne i Hercegovine, Mile Puljić u ime gradskog odbora HDZ-a Mostar, Bernardo Jurlina, generalni konzul Republike Hrvatske u Bihaću, Mirko Batinić u ime vlade županije Središnja Bosna, Zoran Marić u ime županijskog odbora HDZ-a Lepeničko-Lašvanske vrbarske organizacije, Miro Grabovac Titan u ime udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Hrvatske Republike Herceg Bosne, potom Hrvoje Šošić u ime Hrvatske stranke, općinski odbor HDZ-a Travnik, općinsko vijeće poglavarstvo i općinski odbor HDZ-a Tomislavgrad te Silvija Luks Kalođera. Podsjećamo vas, cijenjeni gledatelji, da u 21 sat i 30 minuta Hrvatska televizija Mostar prikazuje specijalnu emisiju posvećenu osobi i dijelu magistra Mate Bobana, utemeljitelja i prvog predsjednika Hrvatske zajednice Hrvatske Republike Herceg Bosne. O pokojnome Mati Bobanu govorit će Jozo Marić i Vladislav Pogačić, urednik i voditelj emisije kolega Milan Šutalo. Danas je u Mostaru i okolici prevladavalo oblačno vrijeme mjestimice s kišom, izvijestili su iz meteorološke službe Herceg Bosne. Puhao je slab do umjeren vjetar promjenjivoga smjera, najviša temperatura zraka iznosila je 24 Celzijeva stupnja. Za sutra meteorolozi predviđaju sunčano vrijeme u slabo do pojačano na oblaku, koncem dana moguća je slaba prolazna kiša. Puhat će slab vjetar sjevernih smjerova, a dnevna temperatura zraka bit će u manjem porastu. Dobro vam večer i dobro nam došli, cijenjeni gledatelji. Zajedno smo u još jednom dnevniku Hrvatske televizije Mostar. U povodu smrti magistra Mate Bobana, utemeljitelja i prvog predsjednika Hrvatske zajednice i Hrvatske Republike Herceg Bosne, te bivšeg predsjednika Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, danas je u Herceg Bosni dan žalosti. Magistar Mate Boban pokopan je tijekom poslijepodneva u nazočnosti 30.000 ljudi na mjesnome groblju Svetoga Stjepana u Župi Gorica, općina Grude. U Herceg Bosni su danas hrvatske zastave na pola koplja, a gradske su ulice puste. Golema rijeka ljudi slijevala se prema grudskom naselju Sovićima. Deseci tisuća ljudi pristigli iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, Republike Hrvatske i iseljeništva došli su na posljednji ispraćaj magistra Mate Bobana, čovjeka koji je u najtežim trenucima znao prepoznati pravi put koji će hrvatskom puku u Bosni i Hercegovini donijeti opstojnost na stoljetnim ognjištima. Ljudi su mu vjerovali i priredili mu ispraćaj kakav Hercegovina nije zapamtila. Pokop Mate Bobana obavljen je na groblju u Gorici, a predvodio ga je gorički župnik Frante Marić. Posljednji se od Mate Bobana oprostio ministar obrane Republike Hrvatske Gojko Šušak. Zato koliko je god teško svakome od nas zaustaviti i suze, ima i ono drugo u nama što se zove i ponos i dostojanstvo i prkos ako treba. I danas na ovom ispraćaju obećati njemu koji je stvorio okvire državnosti onda kad je to bio jedini način da opstanemo, koji je stvorio i ustrojio vojsku koja garantira opstanak na ovim prostorima. Ono što je on počeo, mi iznevjeriti nećemo. Od obitelji do ideala koje je gajio, to su i naši ideali, smo skupa stvarali. Zato, dragi Mate, prijatelju i suborče, u ime svoje, u ime vrhovnog poglavara svih nas, ja te pozdravljam i neka te lijepa Hrvatska zemlja. U povodu smrti Mate Bobana, obitelji Boban upućeni su mnogobrojni Brzojavi sućuti.
Širi izvještaj i reportažu s pokopa magistra Mate Bobana, cijenjeni gledatelji, imat ćete prigodu vidjeti nakon ovoga dnevnika, jer se zbog velikog broja ljudi koji su došli u Goricu iz svih dijelova Bosne i Hercegovine i Hrvatske, naši reporteri i snimatelji nisu uspjeli vratiti u Mostar do početka ove informativne emisije. Iznenadna i prerana smrt magistra Mate Bobana okupila je danas na komemorativnom skupu u Mostaru članove središnjih tijela Hrvatske demokratske zajednice BiH. U nazočnosti članova središnjih tijela stranke i dužnosnika u tijelima Federacije županija i općina, te predstavnika vojske i udruga i crkvenih velikodostojnika, o liku i dijelu velikoga sina Kršne Hercegovine koji je svijet ugledao na pragu drugoga svjetskog rata i koji je prošao tipičan hrvatski put iz siromaštva, potisnutosti i obespravljenosti u svijet bogatstva duha, magistru Mati Bobanu, kao prijatelj i suborac govorio je prvi čovjek HDZ-a BiH Božo Rajić. Danas nas je okupila smrt čovjeka koji je u godinama iskušenja hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini preuzeo ulogu gromobrana, primajući na sebe razornu energiju svih protuhrvatskih nasrtaja, postajući i ostajući simbolom otpora i pobjede. Za svoju obitelj, prijatelje, susjede i znance bio je jednostavno Mate. Za ljude poslovnih krugova magistar ekonomskih znanosti, gospodarstvenik, izvanredni sveučilišni profesor, za nas ovdje okupljene neupitni politički i državnički autoritet s kojim smo hodili zamršenim i opasnim putovima borbe za slobodu hrvatskog naroda na prostorima Bosne i Hercegovine. Članstvo Hrvatske demokratske zajednice i hrvatski narod u Bosni i Hercegovini poznaje ga, pamti ga i pamtit će ga kao jednog od onih koji su pojavom višestranačja prepoznali povijesni zov i šansu za konačno oslobađanje obespravljenoga Hrvatstva. Podsjećajući na put političkog uspona magistra Mate Bobana, valja posebice naglasiti nadnevke iz 1990. godine, kada ulazi u Skupštinu BiH i obnaša dužnost do predsjednika HDZ-a. 18. studenoga 1991. utemeljuje Hrvatsku zajednicu Herceg Bosnu, koja je bila izvorište svih naših uspona i pobjeda. U travnju 1992. osniva Hrvatsko vijeće obrane, a u studenom iste godine preuzima i dužnost predsjednika Hrvatske demokratske zajednice BiH. Slijedom daljnjih događanja utemeljena je Hrvatska Republika Herceg Bosna, čiji je on prvi i jedini predsjednik. Sve rečeno u sebi sadrži odgovor zašto je Mate Boban u danima povijesnih lomova postao neupitnim vođom hrvatskog naroda BiH i kako je ideja koju je u djelo provodio u ljubavi i povjerenju okupila oko mrtvoga Bobana Hrvate BiH u novom činu sjedinjenja. U porukama su osjećaja, bola i žalosti, ali i ponosa i prkosa. Prema Bobanovim grudama ovih dana, osobito danas, teku rijeke misli i ljudi. Svega što hrvatski misli, za našu stranku, za nas koji smo s njim živjeli i vodili teške borbe, ne samo s neprijateljima, već nažalost i s nekim pripadnicima našega roda, Mate Boban ostaje čovjek vizije, vođa i simbol pobjede. On je imao hrabrosti u godinama iskušenja hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini stati pred njega, povesti ga željenome cilju i ostati mu do smrti odan. Zbog svega toga i bol i žalost i suze dolaze iz srca, iz spoznaje da smo izgubili brata i prijatelja, čovjeka i Hrvata koji je u ulozi vođe obilježio epohu. Ovih dana u svima nama na viru sjećanja iz najtežih dana kada su u riječi magistra Mate Bobana bile i vizija i utjeha. Hrvatski narode u Bosni i Hercegovini i danas bez Bobana ostaje ista poruka koju su vam on i ova stranka upućivali u trenucima beznađa. Ne bojte se. Imamo slobodu, imamo vojsku, imamo maticu svih Hrvata Republiku Hrvatsku. Sjeme koje su posijali oni sinovi hrvatskog naroda što padože braneći je s Bobanom i poslije Bobana urodit će plodom slobode, mira i sveopćeg napretka. Nismo još došli do kraja povijesnog puta. Zato ostanimo zajedno i jedno. Jer kad bi naš Boban ovoga časa mogao progovoriti, mi znamo da bi tako i on govorio.
Prvom vođi hrvatskoga naroda Bosne i Hercegovine, magistru Mati Bobanu, poštovanje i dužnu zahvalnost nazočnošću u komemorativnom skupu iskazali su uz prvog čovjeka stranke Božu Rajića i magistar Vladimir Šojić, predsjednik BH Federacije, Krešimir Zubak, član BH predsjedništva, dr. Jadran Koprlić, ministar vanjskih poslova BiH, Neven Tomić, kopredsjedatelj vijeća ministara BiH, generali Sopta, Jelić i Šiljeg, potom vice Vukojević, saborski zastupnik Republike Hrvatske, Ivan Milas, čuvar državnog pečata Republike Hrvatske, Milan Kovač, ministar u hrvatskoj vladi, Janko Bobetko, umirovljeni general zbora, Darinko Bago, veleposlanik Republike Hrvatske u BiH, Čiro Grubišić, generalni konzul Republike Hrvatske u Mostaru i Krešimir Alerić, konzul Republike Hrvatske u Tuzli. Dužnu počast iznenada preminulo magistru Mati Bobanu danas odali članovi Županijskog odbora Hrvatske demokratske zajednice Hercegovačko-neretvanske županije. Govoreći o povijesnoj ulozi magistra Mate Bobana u borbi hrvatskog naroda za slobodu, za očuvanje njegovog nacionalnog, vjerskog i kulturnog identiteta, dopredsjednik Županijskog odbora HDZ-a Hercegovačko-neretvanske županije Željko Obradović je rekao kako je riječ o čovjeku koji je sve radio u tišini. Kao rimski cincinat koji je ense et aratro mačinim plugom, uvijek predano radio, ali nikad za nag. Uvijek je smjena mača i pluga bila u tišini, kod obojice. Uloga djela Mate Bobana za opstanak hrvatskog naroda Bosne i Hercegovine ne smije se nikad zaboraviti. Ona se obvezuje na neumorni nastavak njegovog djela, koje je bilo mukotrpno od početka do kraja, ali zato nama osiguralo opstanak. Neka mi zato vječna hvala i slava i počivao u miru Božjem. Prigodom današnje komemorativne sjednice Županijskog odbora HDZ-a Hercegovačko-neretvanske županije podsjećeno je kako se upis u knjigu žalosti u povodu smrti magistra Mate Bobana može obaviti i danas do 23 sata. U brzojavu kojega je obitelji magistra Mate Bobana danas uputio član predsjedništva BiH Krešimir Zuba kaže: u povodu iznenadne smrti vašega muža, gospodina Mate Bobana, primite i molim vas da članovima obitelji prenesete izraze najdublje sućuti. U odsutnom razdoblju ovog prijelomnog povijesnog vremena, Mate Boban je preuzeo na sebe tešku i odgovornu dužnost političkog čelnika hrvatskog naroda u BiH. Tu dužnost obavljao je s potpunom angažiranošću i sa strašću istinskog domoljuba, boreći se srčano i hrabro za opstojnost, a odlučno i beskompromisno za politički subjektivitet hrvatskog naroda u BiH kao slobodnog, ravnopravnog i konstitutivnog naroda. Tu dužnost i povijesnu zadaću časno je izvršio i kao takav ostat će u trajnom sjećanju svih nas, njegovih suradnika, suboraca i suvremenika. U brzojavu kojega je danas uputio Vladimir Šoljić, predsjednik Federacije BiH, navodi sljedeće: teško breme i uspravni hod skratili su životni put vašega i našega Mate. Podnosio je stoički i dostojanstveno sve što su Hrvati ovih prostora morali podnositi, ali i mnogo više od toga. Uz sve to ostao je jednako pristupačan, skroman, samouvjeren, ponosan i otvoren. I onda kada je bio direktor jednog od najvećih poduzeća, i onda kada je robijao zbog hrvatstva, i onda kada je bio prvi vojnik i vođa Hrvata u BiH, ali i onda kada je zbog nastalih okolnosti u interesu hrvatskog naroda sve svoje funkcije stavio na raspolaganje. Neka vam uspomena na vašeg Matu, briga i pažnja znanih i neznanih iskazana u ovim za vas najtežim trenucima ublaži bol i da snage da izdržite, stoji u brzojavu predsjednika Šoljića. Posljednji pozdrav hrvatskom vitezu magistru Mati Bobanu te brzojave sućuti obitelji Boban uputili su proteklih dana Udruga dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Hrvatske Republike Herceg Bosne, predsjednik HDZ-a BiH Božo Rajić, predsjednik gradskog odbora HDZ-a Mostar Mile Puljić, generalni konzul Republike Hrvatske u Bihaću Bernardo Jurlina,
zamjenik predsjednika vlade Županije Središnja Bosna Mirko Batinić, Županijski odbor HDZ-a Lepeničko-Lašvansko-Vrbavske organizacije, predsjednik Hrvatske stranke Hrvoje Šošić, Općinsko vijeće Tomislav grad, Općinsko poglavarstvo i Općinski odbor HDZ-a toga grada, Općinski odbor HDZ-a Travnik, Silvija Lukskalođera. Brzojave sućuti obitelji Boban također su uputili predsjednik Skupštine Hercegovačko-neretvanske županije Ivan Bender, predsjednik vlade županije Mijo Brajković i zamjenik župana Pero Marković, Županijski odbor HDZ-a Hercegovačko-neretvanske županije, magistar Mijo Brajković u ime Općinskog vijeća Mostar, Ivan Prskalo, gradonačelnik Mostara, čelništvo Zapadno-hercegovačke županije, Općinski odbor HDZ-a Jablanica, Općinski odbor HDZ-a BiH Tuzla, potom Općinski odbor HDZ-a Konjic, Pavo Kobaš, župan Posavske županije, Županijski odbor HDZ-a Posavine i Općinskog odbora HDZ-a Zenice, Općinski odbor HDZ-a Kupres, Udruga HVIDRA Hrvatske Republike Herceg Bosne te Općinsko poglavarstvo Orašje. Potom zapovjedništvo 5. zbornog područja Oružanih snaga Republike Hrvatske, biskup Mostarsko-Duvanjski i trajni upravitelj Trebinsko-Mrkanjski, monsignor dr. Ratko Perić, predsjednik zajednice prognanih, izbjeglih i raseljenih Hrvata BiH Štefo Masatović, Hrvatska konzervativna stranka, Udruga obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu, zapovjedništvo 81. domobranske pukovnije HVO-a, Društvo hrvatskih književnika Herceg Bosne, Ilija Mihaljević, predsjednik Općinskog odbora HDZ-a Kupres, načelnik općine Orašje, te Općinskog odbora HDZ-a Tuzla. Brzojavi sućuti pristigli su iz Vukovarsko-srijemske županije, Hercegovina Auta Mostar, Općinskog odbora HDZ-a Modrića, Bosiljka Mišetića, Vukovaraca i Travničana Lastova, vlade Jelkovca, župana Karlovačke županije, profesora Ivana Rajkovića Lastovo, Katarine Fuček iz uprave i od djelatnika javnog poduzeća Narodne novine, od gospodina Mire Lasića, primarijusa doktora Pere Jelčića, predsjednika Hrvatskog zbora liječnika Hrvatske zajednice Herceg Bosne, gradonačelnika Zadra Božidara Kalmeta, te iz gradskog odbora toga grada, Općinskog odbora HDZ-a Bosanski Šamac i koordinacije HDZ-a Australije i Novog Zelanda, iz HDZ-a Neuma 82. domobranske pukovnije Mostar, te predsjednik Zagrebačke gradske skupštine Zlatka Canjuge. Sutra će u Herceg Bosni većinom biti sunčano vrijeme uz slab do umjeren razvoj dnevne naoblake, priopćeno iz meteorološke službe Herceg Bosne. Potkraj dana u gorskim predjelima može biti i prolaznih pljuskova. Puhat će slab vjetar, dok će se najviše dnevne temperature zraka kretati između 26 i 30 Celzijevih stupnjeva. Bilo bi to sve što smo vam priredili za ovu informativnu emisiju. Uz želju da vam noć protekne mirno, pozdravljamo vas i zahvaljujemo za pozornost. Laka vam noć. Jučer je uz najveće počasti u nazočnosti desetina tisuća Hrvata iz cijele BiH te Republike Hrvatske pokopan magistar Mate Boban, utemeljitelj i predsjednik Hrvatske zajednice Hrvatske Republike Herceg Bosne te bivši predsjednik Hrvatske demokratske zajednice BiH. Kao što smo vam i obećali sinoć na samom početku ove informativne emisije, evo šireg izvještaja o tomu. Hrvatski narod u BiH pamti i pamtit će Matu Bobana prenoseći njegovu ideju za oslobađanjem obespravljenog hrvatstva svojim sinovima. Govoreći o velikom, ponosnom sinu hrvatskoga naroda svojim unucima i svaka će generacija kroz povijest spominjati ime magistra Mate Bobana s poštovanjem, prisjećajući se nesebičnog borca za opstanak, slobodu, jednakopravnost i konstitutivnost Hrvata u BiH. Jučer je na groblju Svetoga Stjepana, prvomučenika u Gorici, općina Grude, pokopan Mate Boban, utemeljitelj i predsjednik Hrvatske zajednice i Hrvatske Republike Herceg Bosne, bivši predsjednik Hrvatske demokratske zajednice BiH. Na posljednji počinak uz visoke dužnosnike naše i Republike Hrvatske ispratilo ga je 30 tisuća Hrvata iz Bosne i Hercegovine, a tužnu pogrebnu povorku predvodio je Frante Marić, župnik Župe Gorica.
Ime Mate Bobana ostat će trajno u hrvatskom čovjeku s nakanom da opstojnosti i ljubav prema svakom čovjeku, kao i velika ljubav prema majci domovini, bude vodilja svakom u Hrvatu. Ispraćajući svojega heroja, hrvatski vojnici nosili su vijence, a rijeka Hrvata iz BiH došla je po posljednji puta pozdraviti svojega predsjednika. Misu zadušnicu uz koncelebriranje svećenika i župa Herceg Bosne predvodio je Frante Marić, koji je u propovjedi kazao: Nesebični borac sa svojim je suradnicima presretao svanuća budan pun želje da Hrvati konačno budu slobodni. Utemeljitelj HZ Herceg Bosne, predsjednik Hrvatske republike Herceg Bosne, HVO-a, govorio je sebi i drugima. Da si iz toga, da imaš stotinu glava, svi si stotinu dužan dati za svoju zemlju, za svoj narod. Gojko Šušak, ministar obrane Republike Hrvatske, posljednju počast svojemu prijatelju i suborcu magistru Mati Bobanu iskazao je riječima: 89. 90. puno jasnije nego prije, makar je bilo i prije naznaka, pojavio se u hrvatskom narodu čovjek koji je obećavao. Imao viziju, ulijevo povjerenje i nadu i počeo okupljati mnogi od nas. Na sreću, povijest je meni podarila priliku biti jedan od tih koji su okupili. I onda me poslao na ove prostore. Sreo sam mnogi, tisuće, desete tisuće. Ali jedan stoji između njih. Iako danas ima ovdje pisac, a u ovakvim skupovima obično ima i uvijek je bilo, da će svaka generacija Hrvata, dok nas bude na ovim prostorima, da će povijest bude pisala, čitati o ovom vremenu samo jedno. Da od Mate i njegove generacije ne bi veće ga nek Hrvata. Mi to danas ovdje njemu pokazujemo. Zato koliko je god teško svakome od nas, zaustaviti i suze, ima i ono drugo u nama, što se zove i ponos i dostojanstvo i prkos ako treba. I danas na ovom ispraćaju obećati njemu koji je stvorio okvire državnosti, onda kad je to bio jedini način da opstanemo, koji je stvorio i ustrojio vojsku koja garantira opstanak na ovim prostorima. I kad smo preksinoć s Frantom razgovarali, znajući da će biti stotine vijenaca na oprostu kojih treba držati, ja sam rekao hrvatski vojnik, ne treba ispratiti svog zapovjednika, ali i vidjeti kako se ispraćaju heroji. Ja mislim da nas nadoći to i vidjeti i zapamtiti i prenijeti s koljena na koljene onako kako smo nas počeli na Notornosu. Dragi prijatelji, ja sam s Matom dijelio i one najveličanstvenije i one najtragičnije trenutke. Sudbina je meni podarila i jedno i drugo. Ja se toga s ponosom mogu sjetiti i na jedno i na drugo. I obećati vama da ono što je on počeo, mi ne vjeriti nećemo. Od obitelji do ideala koje je gajio, to su i naši ideali. Smo skupa stvarali. Zato, dragi Mate, prijatelju, i suborče. Ime svoje, ime vrhovnog poglavara svih nas. Ja te pozdravljam i neka te lepa Hrvatska zemlja. Povijest će zabilježiti riječi magistra Mate Bobana, koje nikada niti jedan čovjek ne smije zaboraviti.
hrvatski narod u BiH, kao i u Hrvatskoj, odlučio je da jednom za svagda stvori uvjete da bude svoj na svome. Da nikada više iznad sebe nema gospodara i da nikada više ne služi nikome osim sebi. Hrvatski narod u BiH zauvijek će pamtiti čovjeka koji je bio simbol naše borbe za konačno oslobođenje. Slobodni put!